Javna rasprava oko gradnje spalionice na Rebru privukla je mnoštvo građana koji su stisnuti u dvorani pokušavali doznati nešto više o svojoj izvjesnoj susjedi. Unatoč svim sumnjama, stručnjaci uvjeravaju kako je spalionica posve sigurna. Bitno je naglasiti da u ovom objektu će se u principu obrađivati samo jedna vrsta medicinskog otpada, to je zarazni medicinski otpad i to samo dio zaraznog medicinskog otpada koji se odnosi na kruti zarazni medicinski otpad. Građani se pitaju zbog čega se spalionica uopće gradi kada postoje ekološki mnogo prihvatljivija rješenja. Zašto fale analiza ostalih tehnologija koje se koriste diljem svijeta? I konkretno možemo reći, evo, u SAD-u u zadnjih 20 godina sa 4500 spalionica medicinskog otpada spali su na njih samo 60. Mislite da su to napravili ovako iz hira? Pa napravili su to zato što su im i Svjetska zdravstvena organizacija i drugi rekli da spalionice unatoč svim mogućim filterima i svemu ostalom zagađuju i štete ljudskom zdravlju. Profesor Uršić, fizikalni kemičar koji od početka prati ovaj projekt, posebno se brine oko ispuštanja dioksina i furana, koji će po njemu nesumnjivo naštetiti okolišu i zdravlju ljudi u neposrednoj blizini spalionice. Nitko ne uzima obzir submikronske čestice. Nitko. I one uredno prolaze sve vaše procedure, ne zanima njih ništa vaša tablica i vaše procedure, i odlaze u zrak. Stanovnici u čijem će se susjedstvu graditi spalionica naglašavaju kako već godinama imaju brojne probleme zbog otpadne politike KBC-a. Stoga se izgradnje spalionice užasavaju. Vaša studija, stvarno sporim da će moć dati u ruke takvoj skupini ljudi jednu spalionicu o kojoj treba voditi brigu i za nas građane. Te još jednom pitaju nadležne. Gdje se na području Evropske unije ili razvijenog svijeta ovakva spalionica infektivnog medicinskog otpada nalazi u centru grada među stanovništvom na 50 metara udaljenosti i znači u gusto naseljenom prostoru sa preko 3200 stanovnika na kilometar kvadratni? Odgovor na to pitanje nisu dobili, pa su još jednom pozvali ministarstvo i upravu KBC-a da odustanu od ovog projekta ili... Produljite ovu javnu raspravu zbog toga što je očiti veliki interes građana i stanovnika gradske četvrti Maksimir i šire, nismo dobili nikakav odgovor. Dodatno smo vam ponudili da organiziramo još jedno ovako dodatno predstavljanje na prostoru naše gradske četvrti Maksimir u popodnevnim satima kada bi ljudi koji rade i koji ne mogu se priuštiti da dođu u ovo doba ovdje također mogli postaviti pitanja. Mi u ovoj sad dvorani imamo preko 300 ljudi. I postoji veliki interes. Do završetka javne rasprave još su 3 dana. Što će biti nakon toga, ostaje nam za vidjeti.